Likovni elementi. Točka. U likovnoj umjetnosti točka je jedan od likovnih elemenata i najmanji grafički znak. Drugim riječima, točka je najmanji grafički trag koji ostavljamo na nekoj podlozi. Možemo reći da je točka početak vizualne realizacije nekog likovnog dijela jer iz točke se razvija linija. A ako zgušnjavamo točku do točke i tako ispunjavamo površinu, nastati će ploha. Postoje likovne vježbe u kojima radovi nastaju isključivo korištenjem točkica, a u 19. stoljeću u Francuskoj je čak postojao i pravac koji se nazivao pointilizam ili divizionizam, jer su slikari nanosili boju na platno u sitnim točkicama čistih boja. Ali više o pointilizmu i divizionizmu u našem drugom videu. Možemo postići 3 temeljne stvari u likovnom dijelu ako se koristimo točkama. Možemo imitirati strukturu. Što to znači? Likovna dijela su odraz ljudskog unutarnjeg i izvanjskog svijeta, a taj svijet mi u likovnosti prikazujemo korištenjem točki, linija, boja i drugih likovnih elemenata. Tako točkom možemo imitirati strukturu nekog predmeta ili materijala, poput recimo brusnog papira ili pijeska. Točka će gledatelju dočarati hrapavost zrnaca tog materijala. Drugo, možemo postići različite tonske vrijednosti. Ovisno o tome koliko gusto ili rijetko raspoređujemo točke, možemo postići razne tonove, od najtamnijih do najsvjetlijih. Kao primjer, pogledajmo djelo Sajam svinja iz 1886. godine autora Camilla Pizarra. I prilično sam siguran da sam potpuno nakazio to ime, ali kada Francuz bude znao točno izgovarati naša imena, onda mi se javite. A do tad, nemojte mi se javljati, ali nemojte me ni osuđivati previše. Uzmemo li samo nekoliko detalja sa ovoga dijela, odmah ćemo uočiti kako je autor postigao različite tonove različitim grupiranjem točkica. Treće, možemo postići dojam trodimenzionalnosti i volumena. Ovo se zapravo nadovezuje na prethodni broj 2. Naime, u dvodimenzionalnoj umjetnosti poput crteža ili slike, volumen često postižemo tonskim prijelazima od tamnijeg prema svjetlijem. Međutim, ako koristimo točke koje su sve jednake, sve su crne, onda taj tonski prijelaz dobivamo, kako smo malo prije rekli, gušćim i rijeđim rasporedom točaka. Kao primjer, pogledajmo crtež učenika 7. razreda osnovne škole. Ovdje nema linija, koriste se isključivo točke. Privid volumena i trodimenzionalnosti postignut je tako što je desni rub lanca ispunjen najgušćim rasporedom točaka, a zatim su one sve rijeđe. Tako smo dobili dojam zaobljenosti. Ovakav način postizanja volumena u likovnoj umjetnosti nazivamo grafičkom modelacijom. Pitanje za vas. Jeste li ikada probali napraviti neki rad tako da se koristite samo točkicama? Ako niste, moj savjet je da probate. To je prilično dobra vježba. Moglo bi vam se svidjeti pa bi se mogli navući na tu tehniku. Ili bi vas mogla ona izluditi, a u tom slučaju ste opet nešto naučili. Onda znate da ta tehnika jednostavno nije za vas. Toliko od mene za sada na temu točke. Nadam se da je ovo za vas bilo informativno i korisno. Ako vas zanimaju teme iz likovne umjetnosti i dizajna, pogledajte neke od naših drugih videa. A do tada, vidimo se. Jel ide? Jesam u kadru? Jesam u fokusu? Privid volumena i trodijum... Opet glas, tamo i reći lijepo. Da, ne. Čekaj, ti meni hoćeš reći da je ovo napravljeno samo od točkica? Pa to moraš biti lud. U likovnoj umjetnosti... Ne, čekaj, polako, čekaj. Ozbilj se! Ovo se zapravo nadovezuje na likovni elementi i točka.